Dobar dan, nalazimo se na sajmu Ferienmesse u Beču, najveći turistički sajam u Austriji, na štandu Hrvatske turističke zajednice. Hrvatska turistička zajednica ove godine na sajmu nastupa na štandu 216 kvadratnih metara sa 26 suizlagača iz hrvatske turističke privrede, iz privatnog i javnog sektora. Hrvatska je jedna od najtraženijih destinacija na području Austrije. 2025. godinu smo završili sa 1.618.000 dolazaka iz Austrije i 8.244.000 noćenja ostvarenih iz Austrije. To je povećanje u odnosu na 2024. godinu i izjednačavanje sa rezultatima 2023. godine koja je bila rekordna godina sa austrijskog tržišta. Najave koje imamo ove godine iz Austrije od glavnih organizatora putovanja jesu da je Hrvatska i dalje druga najtraženija ljetna destinacija u Austriji. Traži se stabilnost cijena i traži se dobar odnos kvalitete i ponude, tako da ove godine možemo očekivati daljnji rast dolazaka i noćenja sa austrijskog tržišta uz uvjete naravno da se kvalitetno pripremimo, da kvalitetno napravimo odnos usluge i cijene. Traži se odmor na moru, traži se aktivni odmor, traži se kultura, povijest, gastronomija i jako veliki interes je i za premium segment koji je stabilan i koji sve više privlači goste upravo zbog kvalitetnog omjera cijene i usluge.